Ima veze imaju inzulin i dugovečnost. Ti sad inzulinski skokovi ono što svi pričaju da da bi razina inzulina u organizmu trebala biti ajmo reči, neka više manje konstanta. Znači ne bi smjelo biti tih nekih spajkova gdje će se doći do naglog lučenja inzulina. Mislim spajkova definitivno treba biti. Mislim inzulin kao i svi hormoni, to kad se proučava cirkadijski ritam. Znači hormoni, kortizol svi hormoni, melatonin, inzulin i ostali koje ima i hranom, ali oni imaju svoje cirkadijske ritme i oni se, njihova razina organizmu pada i raste, ovisno recimo i o, i o ritmu dan noću u našem okolišu. I onda ovaj, govorit samo ono, moram hranom držati inzulin nisko, on će varirat, htio ti to ili ne, zato što je tako ljudsko tijelo evoluiralo. I sad mi možemo možda pričati o tome da želimo smanjiti glukozne spajkove, ne da ih preveniramo, nego da su manji. I to metabolički ima svoj rezon i ima smisla. Ali, Zašto to ima smisla? E, pa zato što u principu konstantni glukozni spajkovi djeluju inflamatorno na jednoj razini. Mislim, ta inflamacija ili upala dosta uglavnom kompromitira metaboličko zdravlje u nekom mjeri. Ovaj, sad, iskreno, e, ima malo i averziju i prema ketu i prema tom inzulinu, pa ga ovaj dio koji znam i, ajmo reći, dovoljan možda ono, bi se moglo i malo, to malo dublje ubaciti, ali, ali, da, znači, e, kombinirati namirnice, recimo ako pojedeš čisto ugljuhidratnu namirnicu koja e, biti bi ti jako dignula inzulin pa ga jako spustila, odnosno šećer u krvi pa bi inzulin išao neutralizirati, e, spariti ju sa proteinom, spariti ju sa fermentiranom namirnicom, spariti ju sa hodanjem nakon obroka, imat će dramatično manji glukozni spike. Odnosno, manje inzulina će ti trebati da da neutraliziraš tu količinu šećera u krvi i onda opet govori to ono da inzulin ono zlo od ovisi znači ovisi o, o tisuću faktora znači inzulin ti treba za inzulin potrebu za njim ćeš direktno uh, ovaj uvjetovati sa tvojim životnim stilom s tvojim metaboličkim zdravljem znači prediabetes diabetes metabolički sindrom to su sve a poremećen endokrini sustavi i lučenje hormona inzulina i svih drugih hormona, ali, ajmo reći metabolički, se mi više manje rađamo zdravi inzulin, ima svoj, svoju funkciju, svoju ulogu i on njega naravno mora biti, kao što mora biti kolesterola, bez kolesterola života nema. Ali opet što bi se reklo medicinski establishment, to sam negdje čuo možda kod Pitera, isto jako dobar pojam, je i od inzulina ili čak možda ne medicinske establishment nego u ovom slučaju neka keto, keto warrior i ekipa je od inzulina napravila najvećeg demona kortizol je ono, a bez njih nema života znači treba je, no. na razini samo je pitanje koliko će biti regiran, koliko jako, koliko često i kad ćemo sa lošim životnim stilom utjecati na, na njegovu prirodnu ravnotežu. Kad možemo to onda ovako nekako zaokružiti. Kao i sve u našem organizmu, čega imamo konstantno i previše, tijelo se navikava na to i stvara nekakvu vrstu rezistencije. Isto tako možemo reći da učestalim spajkovima inzulina, odnosno hranom koja naglo podiže razinu šećera u krvi, naše tijelo mora lušiti puno inzulina kako bi ga neutralizirao, odnosno kako bi ga iskoristio i smjestio na mjesto gdje, mu, gdje ga može smjestiti, a da nije u krvotoku naše tijelo jednostavno se navikava na visoku razinu šećera i ne može više proizvoditi toliku razinu inzulina. Naša guštera će onda trpi s time što je lučila previše inzulina i onda naše tijelo jednostavno više kaže, ma, briga me, već sam navikao. Mislim, sad to onako lajički, ili Ne, ne, ali mislim objasniti... da si objasnio čak i puno kvalitetnije od mene, ali mislim ono što isto bi volio naglasiti, znači, mišićne kontrakcije, odnosno trening, odnosno fizičku aktivnost toliko preferira zapravo, glukozu tijelo da će glukoza iz krvotoka ući u mišiće bez da inzulin postoji. U prijevodu ljudi ovaj, sa tip, tip 1 diabetesom, završe Tour de France. To po nijednoj logici ne bi trebalo biti moguće, a moguće je. Okay, jesu oni na medikamentima, ali oni su direktno, istraživanje na njima i Nigo San Milijan, on vam je zapravo sa Pitram Matijom snimio hrpu dobrih podcasta da, i on topla preporuka. Znači, Bez inzulina šećer ulazi u mišiće, što znači dosta toga se zapravo i tim saznanjem ruše paradigme i neko demoniziranje. Inzulin ovakav onakav onom naravno treba, ali mislim da je prevelik fokus da je to malo se otišlo van kontrole da se inzulin demonizira. Ne? Što misliš o metforminu? To znaš, ajmo objasni, objasni što je metformin, ali sad se i njega stalno stavlja u tu cijelu priču, pogotovo ali sam Pita ga je spominjao. Da, metformin je zapravo ljek za diabetes koji je aktivira MPK put, jače od praktički vjerojatno bilo čega drugog. Ali kao i svaki drugi lijek ima nuspojave. U slučaju, uh, Pita se skinuo s metformina, ja zato kažem, svašta je on probao, ne moramo mi. <laughs> uh, mislim, Formin definitivno utječe na, znači, taj AMPK put, što, kad govorimo o dugovječnosti, jer uvijek, znači, ako što god vezano za dugovječnost, moramo ići na jedan od ta tri genetska puta. Na AMPK utječe, nus pojava, konstantno visoki laktati u krvi i kad si u mirovanju. Što znači, ti praktički radiš neki stres i metabolički, znači, čišćenje laktata koje se dešava u mirovanju, u nižim zonama iz krvi je ovdje kompromitirano. Što znači, ti si, konstantno upaljen, odnosno u procesu si ovaj, neke niske uh, upale koja je inače karakteristična za uh, povećan intenzitet treniranja u višim zonama krvožilnog sustava gdje se laktati ne stignu čistiti dovoljno brzo iz organizma da postanu gorivo nego postoje praktično metabolički otpad i usporavaju čovjeka da se dalje kreće i u principu i u mirovanju imaš već poprilično visoku razinu laktata što nekim ljudima nije dovoljan argument, a nekima je da odustanu od metformina. Meni je. <laughs> Jesi li ikad probao? Nisam, ni neću. Ne vidim, mislim, dosta je to hipotetski, ne možeš izmjeriti. E, sigurno, znači, dokazano metformin ima koji svaki drugi ljek medicinska svojstva. U ovom slučaju AMPK petway ubrzava brže, što u principu znači senzorira da nema energije u sustavu i onda ga pali kao praktički može to je malo plastično izraženo, ali možeš reći da imitira post, a ti ne postiš, ali imamo metabolički dobar utek s druge strane koji po meni ga diskreditira u smjeru, to, u smjeru korištenja kao longevity draga, a naravno ljudi koji imaju diabetes ili prediabetes da trebaju s metforminom, ako ne mogu životnim stilom se pokušati vratiti u fazu predijabetesa ili možda se skinu skroz sa